skandalozno je i sablažnjivo ono što se ovih dana događa i događalo u Sarajevu kada je najavljeno da će kardinal Vinko Puljuć, vrhbosanski nadbiskup, služiti euharistijsko slavlje za blajbuške žrtve i žrtve križnog puta. Naime, to što se dogodilo ondje pretvorilo se u prvorazredan politički skandal koji ima za cilj samo jednu jedinu stvar, a to je ponovno poniziti, ako čak i ne eliminirati, katolike i hrvate u Bosni i Hercegovini. Naime, kao što je poznato, kardinal Vinko Puljić 2005. godine na 60. obljetnicu Blajboške tragedije služio je svetu misu na Blajboškom polju. Uz njega je ondje bio i muftija Ševko Omerbašić iz Islamske zajednice iz Hrvatske i delegacija Sabora, jer je Sabor bio pokrovitelj toga događaja. Tada je kardinal Puljić tamo upravo poručio žrtve, svim se žrtvama mora odati jednaka počast. To će se dogoditi i ovoga puta ove subote u Sarajevu. Međutim, određenim političkim snagama u Bosni i Hercegovini taj stav kardinala Puljuća, koji nikada nije bio isključiv u svome mandatu, u ovome trenutku ne odgovara. Zašto? Zato da se ponovno katolička crkva u Bosni i Hercegovini, koja je već desetkovana, a neke biskupije su spale na najniže postotke vjernika, da se ponovno ponizi i, i prokaže ono što je jako važno znati sveta misa može se služiti za svakoga čovjeka nitko naime nema prava zadirati u dubinu u srž onoga što se zove euharistija kardinal puljić upravo zbog toga iz tih najdubljih motiva služi svetu misu za sve žrtve bleiburške tragedije pogotovo za one čiji se grobovi ne znaju, su, čije su kosti ostavljene na križnome putu i za sve one koji su tu bol nosili svih onih godina. U ovome trenutku, ono što je najvažnije, kardinal Vinko Puljić i katolička crkva u Bosni i Hercegovini ne smije ostati sama. Pokazao je to papa Franjo svojim dolaskom u Bosnu i Hercegovinu, posjećujući tamošnje katolike upravo zbog toga kako bi pokazao da katolici na onim bolnim mjestima gdje su ranjeni ne smiju biti napušteni. Vjerujemo da će i ovoga puta dobiti podršku i samoga Svetoga Oca i Vatikana. Iz Hrvatske nikako ne smije izostati, a treba pozvati i međunarodne institucije da stanu u zaštitu elementarnih ljudskih i vjerskih prava.